Mi smo održali prije par mjeseci tematsku sjednicu na kojoj je bio i premijer Plenković, koji sad opetovano ima neku svoju viziju da u Hrvatskoj postoje desne organizirane radikalne skupine koje su spremne nasilno, dakle, preuzeti vlast, što god to značilo. Osobno mislim da je to jedna vrlo neozbiljna izjava premijera, jer podsjetit ću vas ono što je javno bilo komunicirano, dakle onda se govorilo o takozvanim vukovima samotnjacima, to jest o neorganiziranim osobama koje ima u svakom društvu, koje imaju možda neke različite probleme i koje su na taj način pokušali eskalirati neki svoj bijes. Naravno da u okviru ovlasti koje imam kao predsjednik odbora, da sam uputio, dakle, nazovimo to spis ili upit prema sigurnosno obavještajnim službama u Republici Hrvatskoj, koji će mi u najkraćem roku, dakle, odgovoriti. I zapravo onda ćemo vidjeti da li se nešto tih zadnjih par mjeseci promijenilo. Dakle, da li je možda stvarno došlo do nekakvih organiziranih skupina, radikalnih skupina, ili je to ostalo na onom zadnjem izvješću, a to su zapravo pojedinci, ili kako se to popularno naziva, takozvani vukovi samotnjaci. No za kraj, samo da vam kažem, ja mislim da je najveća ugrozba za Hrvatsku vam je zapravo pljačka, kriminal, institucije koje su pune HDZ-ovih kadrova, a ne zapravo nešto, dakle, što ispada još uvijek u Hrvatskoj kao jedan pojedinačni eksces. Dakle, što osuđujem, ali dakle, ne vidim još tu nekakvu povezanost. Možete li onda danas o tome raspravljati ako nemate točke? Danas nećemo o tome raspravljati, jer kažem, prvo trebamo dobiti izvješće, dakle, sigurnosno obavještajne službe Ministarstva unutrašnjih poslova, da li zapravo se nešto promijenilo u zadnjih par mjeseci. No, međutim, ja ću vas podsjetiti da osoba koja je izravno, dakle, dovela do radikalizacije društva je zapravo Andrej Plenković, koji je potpomagao i hodao u šator prije par godina. Dakle, to je moja završna rečenica. Hvala. Možemo se samo oko MOL-a plina vratiti. Ja ovo odluke je vladi na jučer. Mislite da će MOL tražiti neku vrstu kompenzacijskih mjera s obzirom na... Pa ja ću vas podsjetiti da je onom koruptivnom ugovoru koji je potpisivao ili bio supotpisnik Ivo Sanader, da vam je cijela ta priča išla na to da bi MOL uz neku naknadu prepustio Hrvatskoj plinu. Dakle, sve vam se vraća. Kad ne idete normalno nekakve pregovore, to vas uvijek dočeka sačekuša. Sad ih je dočekala sačekuša HDZ nakon par godina kasnije. Dakle, ja nisam siguran da li će MOL to zapravo prepustiti. Dakle, naravno, to je stav SDP-a da su HEP, naglašavam prvo HEP, onda INA, hrvatske strateške energetske kompanije koje bi trebalo u budućnosti imati neku svoju zajedničku sinergiju, kako bi svi zajedno radili, to nije stranačko pitanje, na stvaranju hrvatske energetske dostatnosti ili suverenosti. To je ključno pitanje. A ovo je stvar taktike vladajućih, na koji način oni to mogu napraviti, ali ključno pitanje je da li to uopće oni žele napraviti. To trebamo vidjeti. A jer šta ovo ispada? Dakle, ovo ispada... Kad se dogodi neki problem, e onda idete vi taj problem rješavati. A energetika je puno važnija da vi čekate, nego morate biti aktivni. Dobro, ovo je prvi koji su prvi na zemstvu, što je postoje ove hrvatske firme koje su prodavali na plin vanju na zemstvu, pa se to onda očito po višim cijenama vraćaju? Pa to vam je i ova afera od milijardu kuna. Dakle, apsolutno je nepomljivo i sa pozicije INE, dakle, koju kadrovira HDZ. A isto tako iz drugih pozicija da vi imate tvrtku koja, sad ću reći ono aproksitivno, koja kupuje plin od INE ili od hrvatskih, da tako kažemo, plinskih polja, za pitanje za koju koncesiju, znači da kupuje za 20, a prodaje za 100. Zašto ne radi INA? Zašto je novac nedavno u hrvatskom proračunu? Zašto je sporazum na dobit sukladno našem ugovoru koncesijskom zapravo, to jest zajedničkom sa INOM, zašto mi dobijemo 45%, 44% u proračunu od dobiti? O tome ja pričam. Dakle, to je novac koji vam osobito sad služi u ovim kriznim vremenima koje može dobro poslužiti da možete imati fiskalne transfere. To je ključno pitanje. Hvala. Možda smo jedno malo lakše pitanje. Dajte mi teže, dajte mi teže. Bez aktualca ulazi u mjesečno zasjedanje. Jeste li imali nešto teško pitanje za premijere? Da, jesmo, ali naravno vam to neću ispričati sad. Pričekajte sljedeći aktualac.